Drugi Joker Fit Camp i ovo ljeto na Benama. Draga djecu, prijavite se na vrijeme ako se želite ovo ljeto ludo zabaviti, natjecati, družiti i okušati se u mnogim sportovima. Prijaviti se mogu muška i ženska djeca od 1. do 8. razreda osnovne škole. Dnevne aktivnosti za djecu u vremenskom su razdoblju od 8 do 15 sati sa osiguranim obrocima. Požurite, broj mjesta je ograničen. Više informacija možete dobiti na broj telefona 021 383 514 ili na broj mobitela 099 324 3587. Joker Fit Camp na Benama vas očekuje.